U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Dobro, što se koordinacijskih ljestvi tiče, možemo povezati sa još jednim tehničkim elementom, a to je prijenos lopte unutarnjim dijelom stopala ili vanjskim dijelom stopala. Mogućnosti je bezbroj. Ja osobno volim ovu vježbu zato što je igračima i koji su jako kvalitetni dosta često teško napraviti kvalitetan prijenos nakon što izađu iz ljestvi. Ono što je uvijek naglasak prema njima, dakle na ljestvama rade maksimalno eksplozivno i mišić je stisnuti malo i krući, a onda kad izlaze iz ljestvi stopalo mora biti opušteno. Jako često i dosta kvalitetni igrači koji igraju na najvišem nivou imaju problema sa ovim dijelom. Dakle, ovako, zadatak je, ponovit ćete dečki ponovno vježbe ove prethodne koje smo prošli. Ono što je moja preporuka, u narednim videima ćemo staviti i nove vježbe. Svaki put, znači nakon što su vježbe usvojene, ukoliko dodajemo novu vježbu, dodajemo po jednu, radimo na taj način jednako tako i na koordinaciji. Zadatak za vas je, ponovit ćemo vježbe koje smo radili. Ja dajem čvrst pas, ako kažem žuta, prijenos je desnom nogom i šprint kroz kapice je desnom nogom. Ako kažem plava, prijenos je lijevom nogom i šprint je do kraja lijevom nogom. Može? I kreni. Žuta. Žuta. Malo se ispravi, bravo, ruke, bravo, bravo. Plava. Žuta. Plava. Suprotna ruka, suprotna noga i probaj ubrzati. Malo se spusti u kukovima i ubrzaj. Pazi, tako je, bravo, ovo je odlično, malo samo ispravi tijelo. Žuta. Bravo. I šprint. Nema usporavanja prije prolaska. Suprotna ruka, pazi. Plava. Plava. Sve u redu. Žuta. Ok, dobro. Ukoliko smo sami i nemamo suigrača koji nam može dodavati loptu, jednako tako možemo naći zid, a raditi ovaj dio golfa koji smo rekli, pas pored ljestvi, u šprintu, šut u zid i onda nakon toga napadam loptu. Ukoliko nam neko može govoriti boju sjajno, ukoliko ne, sami odredimo koju stranu ćemo ići. Jednako tako prijenosi mogu biti drugim dijelom stopala, ali o tome u narednim treninzima. Ok, super dečki, hvala. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.